Tendencije danas kažu da bi išlo gorivo prema dolje, dakle što je dobro, vidjeli ste da je čini mi se 11 lipa jeftiniji benzin, 69 lipa jeftinije dizel, što je dobro, ostali smo na fiksiranoj cijeni plavog dizela, dakle idemo in favorem građana gospodarstva. To je sve na tragu naše politike limitiranja udara na standard građana, bilo da riječ o naftnim derivatima, bilo da riječ o cijeni struje, bilo da riječ o cijeni plina. Ja moram još jedan put ponoviti, dakle, naši građani i naši gospodarstvenici plaćaju sada jeftiniju cijenu struje, plaćaju jeftiniju cijenu plina, plaćaju na ovaj način što mi donosimo odluke jeftinije gorivo, sve to je normalno, ogroman doprinos intervencije države da cijene energenata budu jeftinije. Razlog zbog kojeg je Austrija zabrinuta nije Hrvatska, razlog zbog kojeg je Austrija zabrinuta je povećan broj tražitelja azila u Austriji i oni na taj način skreću pozornost na nešto što je njima jedna od tri ključne teme. Postoje tri ključne teme u anketama je raspoloženje javnosti u Austriji. Jedna tema su ilegalne migracije, druga tema je cijena energenata, treća tema je inflacija. Oni isto u svojim ciklusima imaju izbore. Izbori su njima predviđeni 2024. ali u svakom slučaju te teme naravno nalažu i vladi da se o njima očituje. Ja vjerujem da ćemo mi kroz razgovore pokazati austrijskoj vladi da mi razumijemo što je njihova zabrinutost, ali isto tako ćemo očekivati od njih i potporu i razumijevanje za ono što smo mi do sada učinili. Što se tiče vojske, vojsku nije dobro privatizirati. Ministar obrane je ministar obrane i treba raditi svoj posao onako kako to njemu nalaže zakonski okvir i nadležnosti. Ne dolazi u obzir da ministar obrane izostaje sa važnih događaja, a zato što je to tako htio predsjednik Republike, ja mislim da nije dobro da postoje dva ispraća, ali budući da dolazi do evidentnog šikaniranja i marginaliziranja i vrijeđanja ministra od strane predsjednika, smatram da je to apsolutno neprihvatljivo. I u ovom procesu javnog savjetovanja u vezi dodatnog poreza na dobit, odnosno doprinosa solidarnosti onih koji imaju najviše, a država će svojom redistribucijom taj novac transferirati onima kojima je teško i kojima ćemo na taj način pomoći tijekom iduće godine.